Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Jedan od najbogatijih ljudi na svijetu, saudijski princ Al-Walid bin Talal, saopštio je da će sav novac koji posjeduje donirati u humanitarne svrhe, a riječ je naime o 32 milijarde dolara. Demokratski front DF podržat će prijedlog poslanika Socialističke narodne partije SNP Aleksandra Damjanovića za rebalans budžeta i rješavanja problema sa dugovima opštine Kolašin. Sve turbulencije i ekonomske krize u Evropi i svijetu ne utiču pozitivno na razvoj turizma, ocijenio je ministar održivog razvoja i turizma Branimir Gvozdenović i dodao da je bez obzira na to zadovoljan turističkim pokazateljima ovogodišnje ljetnje sezone. Crnogorska vlada usvojila je danas Zakon o zaštiti životne sredine koji je glavni propis u toj oblasti i njime se štiti životna sredina i obezbjeđuje održivi razvoj i saopštio i resorni ministar Branimir Bozdenović. Izgradnja tržnice i najbolji je primjer kako gradska uprava predano radi na povećanju kvaliteta života i ispunjavanju očeki. Nadzorni mehanizmi međunarodne organizacije Rada mora važni su za sve one koji se bave sindikalizmom u Crnoj Gori, ocijenio je generalni sekretar Unije Slobodnih sindikata USSCG Srđe Kejković nakon seminara pod nazivom Nadzorni mehanizmi mora i njihova upotreba za bolju zaštitu fundamentalnih radničkih prava koji je danas održan u Podgorici. Udruženje Crnogoraca Amerike uručilo je danas 1000 dolara najboljem učeniku Gimanzije Cetinje Gojku Ratkoviću. Premijer i predsjednik DPS Amilo Đukanović najvjerojatnije će odbiti zahtjev lidera SDP DPA Ranka Krivokapića za smjenu ministara Vujice Lazovića Ivana Brajovića je pobjeda završioca dužnosti predsjednika opštinskog odbora Socijaldemokratske partije SDP Andrijevice jednoglasno je izabran Bratislav Đukić saopšteno je iz te partije. Socijaldemokratska partija na čijem čelu i Ranko Krivokapić je danas još jednom pozvala sada već bivše članove partije Ivana Brajovića i Vujicu Lazovića da vrate ministerske mandate sdp Turistička organizacija Kirta predstavila je svoju turističku ponudu na Expo Milano 2015. prikazivanjem filma od elite do elite kao i tradicionalnom manifestacijom ljeto dobrog ukusa u skladu sa temom Crnogorskog paviljona zdravo sa za svakim zalogajem. Finska daje punu podršku Crnoj Gori u evropskim integracijama koja je prepoznata kao država koja posebno vodi računa o dobrosusjedskim odnosima i daje važan doprinos miru i stabilnosti na Zapadnom Balkanu. Ocijenjeno je na sastanku predsjednika Skupštine Crne Gore Ranka Krivokapića sa ambasadorom Finske Pejkom Orbanom. Na krovu stadiona Crvene zvezde u četvrtak ujutro pronađena je eksplozivna naprava prenose srpski mediji. Pred Cetinjem i Istrom postoji značajan potencijal za saradnju koji će u narednom vremenu biti iskorišćen. Zaključeno je na današnjem sastanku gradonačelnika Aleksandra Bogdanovića sa županom Istarske županije Valterom Flegom. Mladi zdravstveni stručnjaci, doktori medicine, stomatologije i farmacije su dosta zapostavljeni i zanemarani u Crnoj Gori jer im nije im pružen tretman koji zaslužuju a zbog privatizacije. Najviše ispaštaju doktori stomatolozi ocijenila je članica predsjedništva Demokratske Crne Gore Milica Labudović zaposleni u javnom preduzeću Vodovod Podgorica organizovali su akciju dobrovoljnog davanja krvi saopštio je Zavod za transfuziju krvi Crne Gore. Rusija je spremna da preda više od 20 ukrajinskih ratnih brodova koji su i dalje stacionirani na Krimu ukrajinskoj vojsci kada takva odluka bude donijeta izjavio je neimenovan izvor u generalštebu Ruske mornarice. U Crnoj Gori je na kraju maja bilo 980.15.000 korisnika mobilne telefonije 1.4 odsto više u odnosu na isti period prošle godine. Predsjedništvo Bošnjačkog saveza Crne Gore u susret parlamentarnim izborima otvorilo je mogućnost formiranja izborne liste Bošnjačkog naroda koju bi sačinjavali ugledni Bošnjaci iz različitih sfera društveno-političkog života. Na osnivačkoj konvenciji građanskog pokreta u Raupljevljima održanoj sinoći izabran je opštinski odbor u Raupljevljima. Predsjednik vorda direktora Crnogorskog fonda za solidarnu stambenu izgradnju CFSS i Danilo Popović uputio je oštar protest predsjedniku Skupštine opštine Bar Osmanu Subašiću zbog optužbi pogrdnih imena. U Crnoj Gori je prema podacima Zavoda za zapošljavanje ZZZCG ove sedmice oko 31,15 hiljada nezaposlenih, neznatno više nego prošle. opširnije na portalu www.crna.gore.me